O svim aktualnim projektima iz područja kulture, sporta i mladih u nastavku emisije razgovaramo sa Sanjom Vlajsavljević, ministricom kulture i sporta Federacije Bosne i Hercegovine, kojoj je ovo prvo gostovanje u našoj emisiji od kako je ministrica. Ministrice Vlajsavljević, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, prije 4 mjeseca ste imenovani na poziciju ministrice kulture i sporta Federacije Bosne i Hercegovine. Poprilično, ako se ne varam, bilo je aktivno razdoblje. Gledajući rezultate rada nakon 100 dana rada ministarstva, što biste vi izdvojili evo u ova 4 mjeseca kao najvažnije projekte? Istinu govorite, dakle, zaista puno toga je napravljeno u ovom relativno kratkom vremenskom razdoblju. Griješila bih kada bih nešto posebno izdvojila, jer puno toga na puno različitih polja je pokrenuto u samom ministarstvu. Dakle, bilo je puno posjeta ministarstvu, bilo je puno projekata koje smo pokrenuli. Bilo je puno samostalnih aktivnosti koje smo kao ministarstvo pokrenuli, što je potpuna novost za rad ovog našeg ministarstva. Otvorili smo našu web stranicu prema javnosti na jedan potpuno drugačiji, inovativan način. Ta web stranica je zapravo kao prijenos uživo svih naših aktivnosti, jer na njoj se nalazi upravo sve ono što mi svakodnevno radimo. Moja svaka rečenica će počinjati sa mi, jer to podrazumijeva tim ljudi koji radi, ne samo ured ministrice, pripadajuće savjetnike i predstojnicu ureda, nego i pomoćnike ministrice i sve djelatnike ministarstva, koji su tako kao jedna mala obitelj koja puno radi i koja puno može da radi. I čini mi se da smo, evo, neka pitanja i neke teme pokrenuli s mrtve točke i bit će mi drago da u tom maniru nastavimo do kraja. Da. Evo, kazali ste u toj prezentaciji nakon 100 dana rada ministarstva da planirate otvoriti ministarstvo više prema javnosti. Da li to znači da je raniji mandati tog ministarstva da su bili previše zatvoreni prema javnosti? Ja ne bih odgovorila na taj način. Dakle, svi imamo svoj različit pristup pojmu otvorenosti. U ovom slučaju govorimo, dakle, o prezentaciji svih aktivnosti putem web stranice sa punim, dakle, uvidom u ono što, dakle, svi koji su znatiželjni i koji su zapravo zainteresirani mogu i treba da znaju i zašto smo odgovorni da znaju. A s druge strane, tu mislimo također i na onaj aspekt prepoznavanja ministarstva u javnosti. Znate, često se dogodi da naša ministarstva tretiramo kao neke administrativne jedinice, kao, evo, Ministarstvo kulture i sporta, kao ministarstvo koje dodjeljuje tamo neke grantove, ali to se dogodi jedanput, dvaput godišnje i tu završava priča ministarstva. Mi nastojimo i da samo inicijativno organiziramo aktivnosti. To smo radili, evo, u nekoliko navrata do sada. Posljednja takva aktivnost je bio dan u susret otvaranju tjedna športa u Europi, u kojoj smo, dakle, ispred zgrade ministarstva na onoj prelijepoj šetnici kulture organizirali aktivnosti sa sportašima kojima smo prethodno dali financijsku potporu da Bosnu i Hercegovinu predstave, dakle, u najboljem svjetlu, i to jesu učinili, i, dakle, sa sjajnom rudarskom glazbom iz Kaknja, koji su, eto, zahvaljujući prepoznavanju i razumijevanju Federalnog ministarstva kulture i športa išli na svoju prvu turneju, i onda je to bio nekako naš zajednički trud i rad da sva ona lijepa iskustva podijelimo u jednoj novoj aktivnosti koja je, evo, po drugi put održana ispred našeg ministarstva, i želimo da to bude praksa, dakako. Upravni odbor Fondacije za kinematografiju danas je sazvao sastanak sa korisnicima koji su dobili novac za filmske projekte i komplementarne djelatnosti. Znamo da je taj natječaj poništen. Jeste li bili na tom sastanku i koji su zaključci? Vjerujte, evo, sad ste me zatekli. Zaista ne znam da je taj sastanak organiziran i ne znam ni da se dogodio, ne znam niti gdje. Niste dobili poziv? Ne, ne, kao resorna ministrica, tako da zaista ne mogu vam na to pitanje odgovoriti, jer o tom ništa ne znam. Zbog čega je vlada Federacije Bosne i Hercegovine poništila natječaj za komplementarne djelatnosti i filmske projekte za 2023. godinu?
Dakle, ono što je ovom prigodom važno reći jeste da je odluka vlade jednoglasna i da su argumenti koje je vlada imala ispred sebe i u ime kojih je donijela jednoglasnu odluku, naglašavam. Dakle, odnose na niz nepravilnosti koje su se dešavale tijekom odvijanja natječajne procedure, od stavljanja pravilnika temeljem kojeg se, dakle, i vrši izbor najboljih aplikanata van snage tijekom natječajne procedure, do nekih drugih nepravilnosti koje su se pojavile. Želim vjerovati da vlada, pa tako i ova vlada u ovom sazivu, radi temeljem argumenata, temeljem pravnih propisa i temeljem onoga za što je odgovorna, dakle, i prema javnosti i prema građanima. Čini se da ova vlada ide upravo u tom smjeru da javnost uvjeri da se može u duhu dobre volje raditi, da se mogu zajedno donositi odluke i da te odluke trebaju biti temeljene na argumentima, a ne bilo čemu drugom. Često se u javnosti postavlja pitanje tko je nešto uradio, a ne temeljem čega je uradio. Ovdje treba staviti fokus da je vlada donijela odluku temeljem argumenata koje je imala ispred sebe i to je nešto što svi mi moramo poštivati. Vlada je osnivač ne samo fondacije koju spominjete, nego i druge tri fondacije, tako da se odluke i pravila osnivača moraju poštivati. Jeste li vi zadovoljni radom Upravnog odbora Fondacije za kinematografiju? U tom radu vam ne bih mogla ništa reći, naprosto jer nemam informacije o radu Upravnog odbora. Ono što znam jeste da radi u dvočlanom sastavu, a sve detalje koje su fondacije dužne da dostavljaju Federalnom ministarstvu kulture i sporta, koje, dakle, je neka spona prema osnivaču, bojim se da vam ne mogu u ovom trenutku izlistati, ali vrijeme će pokazati kako i na koji način radi i taj, kao i sva tri druga upravna odbora, da li rade temeljem argumenata ili uvažavaju odluke i instrukcije kako nadležnog ministarstva, tako i još mnogo bitnije osnivača. A recite mi, ko kontrolira, na primjer, neka sredstva koja su ranije dodijeljena za filmske projekte i ko kontrolira da li su ti projekti snimljeni, da li su opravdana ta sredstva itd. ili bilo takvih slučajeva da su sredstva povučena, a da nisu snimljeni projekti? E vidite, to su bila pitanja za prethodnu ministricu kulture i športa, tako da je nezahvalno i na to pitanje odgovarati, no u svakom slučaju Federalno ministarstvo kulture i športa ima povjerenstva koja se bave nadzorom nad zakonitošću rada fondacija i podjednako nadzorom nad utroškom sredstava koja, dakle, su dodijeljena fondacijama, a dakle to su sredstva koja dodjeljuje, odnosno prenosi Federalno ministarstvo kulture i športa. Dakle, vjerojatno jeste da je bilo takvih situacija, ne znači da ih neće biti u budućnosti, ali sve anomalije koje se nalaze ne samo u toj, nego i svim ostalim fondacijama, ukoliko ih ima, one moraju biti otklonjene i ja sam čvrsto uvjerena da, dakle, u suradnji sa timom ljudi u ministarstvu koji rade u povjerenstvu, koji su, dakle, dobili svoja zaduženja, da ćemo sve anomalije otkriti i dakako predstaviti ih očima javnosti, jer to je naš zadatak, to je naša misija. Svako ministarstvo treba sve ono što je u njegovoj nadležnosti da predstavi javnosti, pa tako ćemo, dakle, i Federalno ministarstvo kulture i športa sve što nađe da je kao anomalija u radu bilo koje fondacije predstaviti javnosti. Evo, tu su i neki inspekcijski financijski nadzori, pa ćemo vidjeti koji su njihovi rezultati i hoće li i oni možda dati odgovor na vaše pitanje, ali tek kad sve to bude okončano, onda smijemo govoriti, ostalo bi bile špekulacije. Napravit ćemo malu pauzu pa se ponovno vraćamo u studio. Evo, u nastavku, poštovani gledatelji, možete pogledati marketinške poruke. Vraćamo se u studiju C Radio Televizije Bosne i Hercegovine. Pratite emisiju BHT1 uživo. Naša gošća je Sanja Vlajsaljević, ministrica sporta i kulture u Federaciji Bosne i Hercegovine. Da se vratimo na našoj temi vezano za kinematografiju. Recite mi, da li su ti nalazi revizije povjerenstava koji prate utrošak proračunskih sredstava, da li su oni javno dostupni za filmske projekte koji su već sredstva koja su ranije povučena? Odgovorit ću vam generalno na to pitanje. Dakle, svi nalazi revizije, dakle i oni koji se odnose na godišnji rad ministarstva, bi morali biti dostupni javnosti.
Ja, nažalost, nisam našla te nalaze, pa ni ove za koje vi pitate o svim fondacijama. Dakle, ja ovdje neću praviti izuzetke među fondacijama. Nisam ih našla na web stranici, ali vam mogu pouzdano reći da smo mi do sada stavili sve nalaze revizije koji su se za prethodno razdoblje odnosili na Federalno ministarstvo kulture i športa i možda mi smo dužni to da uradimo, to treba istaći, svako ministarstvo i svaka javna institucija mora takve podatke plasirati pred oči javnosti, jer naprosto mi moramo i podnositi račun očima javnosti, a ovo je jedan od vidova, posebice onaj koji se odnosi na financije, jer to nisu naši privatni novci, nego novci svih građana Federacije Bosne i Hercegovine. Tako da, evo, nalazi revizije rada ministarstva za proteklo razdoblje su već na web stranici. Akcioni plan, što je također veoma važno, putem kojega vi možete pratiti je li ministarstvo poduzelo bilo koju aktivnost kako bi otklonilo preporuke revizije. Mada riječ preporuka mi suviše blago zvuči u ovom slučaju. Dakle, se nalaze na web stranici i svaki pojedinačni nalaz koji sva povjerenstva u Federalnom ministarstvu kulture i športa budu radila će biti objavljena na web stranici i dakle u ovom mandatnom razdoblju 3.5.2023. do kraja mandata ja evo javno jamčim da će svaki takav podatak, pa i onaj koji ide na štetu ministrice ukoliko je pogriješila u procjeni nekog posla biti objavljen. Možemo li u budućnosti očekivati veća proračunska sredstva za filmske projekte, jer vidimo da je zaista film kao umjetnost veliki ambasador Bosne i Hercegovine u svijetu? Nažalost, sredstva koja mi izdvajamo su samo jedan dio sredstava ili jedan dan rada negdje u nekoj drugoj razvijenoj demokratskoj, europskoj i svjetskoj zemlji. Dakako da bi morala biti veća, dakle, ali i podjednako bi morala biti malo razgovjetnije i raspoređena kao i sva ostala, naravno, za sve ostale fondacije, jer znate i pisana riječ i muzika i likovna kultura i sve ostalo jesu naši najveći predstavnici diljem svijeta. Dakle, sredstva koja mi imamo na raspolaganju su mala. Još ukoliko se pojave neke dileme oko distribucije tih sredstava, onda tek imamo jedno veliko pitanje pred sobom, a gdje su ti novci i zašto je zapravo dodjela tih sredstava postala neki začarani krug. Ona ne smije biti začarani krug. Postoje jasna pravila, jasni parametri, pravilnik određuje, pa i revizija to. Dakle, svaka insistira da budu vrlo jasni kvantitativni pokazatelji dodjele sredstava i tu ne bi smjelo biti dileme. Ja želim vjerovati da će se ova sredstva i načelno sredstva koja se odnose na kulturu i šport morati povećati, jer zahtjevi su, dakle, zahtjevi sprem onoga što mi imamo na raspolaganju nisu ni u kakvom srazmjeru, a priznat ćemo da svako natjecanje ovih sjajnih mladih ljudi, evo mi smo danas uputili 3-4 čestitke tim najboljim ambasadorima Bosne i Hercegovine, toj djeci koja se natječu, su enormni da bi otišli na neko natjecanje. I dakle, želim vjerovati da ćemo uspjeti osigurati sredstva, barem da im damo vjetar u leđa. A njihove nagrade zapravo nas i obvezuju da moramo voditi računa o tome i da moramo povećati. Evo, s tim u vezi, ako mi dozvoljavate, mi smo ovih dana pokrenuli i jedan novi transfer, dakle jedan oblik, novi oblik grant sredstava, a to je transfer za mobilnost umjetnika. I to je jedna od bolnih tema. Znate, često naši umjetnici dobiju poziv da se predstave negdje drugdje, a temeljno pitanje je kako naći sredstva za prijevoz, kotizaciju i tako dalje. I evo, ohrabrujuća vijest da bi u narednih nekoliko dana i taj transfer trebao biti, pretpostavljam, usvojen na vladi i odmah pušten u opticaj i pomoći svim našim umjetnicima i umjetnicama da mogu dosegnuti destinaciju do koje žele doći. Što je sa zakonom o kinematografiji i audiovizualnoj djelatnosti? Evo, Federacija nema te zakone, dugo se čeka. Jesu li oni uopće u nekom razmatranju, proceduri? Ja dugo to pitanje pratim. Mislim da ono prije svega u nadležnosti na državnoj razini. Vi sami znate da kultura i šport su u nadležnosti županija i da je teško ovdje govoriti, dakle to su ustavne nadležnosti. Ovdje je teško govoriti o donošenju nekih zakona koji se odnose na federaciju, ali ono što se može definitivno
urediti jeste sam sustav rada koji je već dobar put. Postoje okvirni zakon, strategije i tako dalje i mislim da u tom smjeru treba ići. Pa prije 3-4 godine, ako se ne varam, je bilo aktualizijan upravo taj zakon o audiovizualnoj djelatnosti na razini Bosne i Hercegovine, koji je negdje malo zastao, ali želim vjerovati da upravo ta vrsta zakona, opet velim na državnoj razini, a za koju trebaju i suglasnosti entiteta i županija i tako dalje, jer tako nam je država ustrojena, će u jednom trenutku morati ugledati svjetlo dana. Ali znate, nije samo zakon kojeg imamo ili nemamo kočničar da mi napravimo dobru stvar i da napravimo iskorak naprijed. Činjenica da sjednemo za isti stol, da razgovaramo, razmijenimo argumente, dogovorimo i napravimo strategiju ili sporazum, ukoliko imamo dobru volju, jeste već dobar put da se mnoga neriješena pitanja riješe. Mi se nekad krijemo iza toga da nam neki zakon, naravno da zakoni trebaju i da ih treba uređivati, ali dobra volja, dijalog i konsenzus podjednako i uvažavanje drugačije mogu pomoći da se riješi problem. U kojoj fazi je izrada strategije za mlade u federaciji? Divno pitanje. Dakle, evo, po prvi put će se prijedlog koji se odnosi na strategiju za mlade naći na sjednici vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Dugo, dugo je to pitanje odlagano, stavljano negdje po strani. To je ključno pitanje. Ta strategija definira status i položaj mladih ljudi i ukoliko nemamo tu strategiju, koji brojne druge strategije, ali ovdje je fokus na mladim, mi i ne možemo govoriti o nekoj sustavnoj skrbi o tim ljudima, o toj populaciji, o toj skupini, naprosto zato što im nismo dali mehanizam, alatku, ruke, temeljem koje oni mogu pratiti sve nas u bilo kojoj postavci ministara u vladi, ili radimo ili ne radimo za opće dobro i u općem interesu mladih ljudi. I evo, najavljujem, već smo pribavili neka od mišljenja da upravo strategija će početi dobivati svoje obrise i želim vjerovati da sa našim partnerima, Vijeće mladih i u drugom kult ćemo moći to uraditi u najkraćem roku. A pomoćnik ministra Ade Salkić je napravio sjajan akcioni plan, vrhunski akcioni plan u kojem će se moći pratiti naša dinamika rada. Malo prije smo govorili o ambasadorima, filmu kao ambasador Bosne i Hercegovine. To je svakako i sport. Imamo, bez obzira na jako tešku situaciju, imamo dobre sportaše. Spomenuo bi Lanu Pudar. Kako, evo, još više motivirati mlade da se bave sportom i kako podići sport na višu razinu? Evo, upravo kao da ste nas gledali jučer ili prekjučer, Lana Pudara je bila gošća u našem ministarstvu. Postoje mehanizmi, evo, ministarstvo ima izdvojena sredstva, nekih 8 miliona za izgradnju bazena. Nažalost, priča o početku izgradnje bazena je dugo trajala, ali čini se da smo sad probili led i da je taj prvi korak napravljen. Također, sjajni pomoćnik ministra Adnan Džindo ide u četvrtak i sutra. Dakle, ide sutra u Mostar upravo kako bi pokušao vidjeti u kakvom stanju i dokle je došla ili se rasplela priča o početku gradnje bazena za, ne samo za Lanu Pudar, ali Lana Pudar je mnoge motivirala da se ta priča otvori i njeni uspjesi, i zapravo njeni uspjesi nama ne dozvoljavaju da stanemo i zažmirimo pred praćenjem napretka izgradnje tog bazena. Uvjerena sam da onog trenutka kad se preuzmu ugovorne obaveze da taj bazen može brzo biti izgrađen i želim vjerovati da Lana Pudar neće morati provoditi, evo kako to za nekoliko dana već ide, 9 mjeseci izvan Bosne i Hercegovine kako bi radila pripreme za predstojuću olimpijadu, nego da će to sve u svojoj državi, u svom gradu moći raditi. I evo, to je izazov za nas, evo za mene kao resornu ministricu da pratim taj rad. Želim vjerovati da je gradonačelnik Mostara zaista otvoren da sva pitanja koja se odnose na imovinsko-pravne odnose i sve, znate što je prethodilo, da riješi. Mislim da je to na dobrom putu da se riješi i da će Lana uskoro plivati u bazenu u svom gradu. Evo, prije 2 dana ukupno 14 članova kantonalnog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine, Zeničko-Dobojskog kantona, među kojima su i predsjednici općinskih odbora mladeži Zavidovića, Vareša i Magla, podnijelo je neopozive ostavke.
o čemu su javnosti obavijestili u zajedničkom priopćenju. Prava istina da je stanje u stranci na našim prostorima nezapamćeno loša, naveli su. Pa evo vas pitam, što se događa sa HDZ-om u ovom kantonu? Jeste da govorite o kategoriji mladih, ali stranačka pitanja mladih nisu u ingerenciji Ministarstva kulture i športa, tako da to pitanje morate uputiti dakle županijskom odboru HDZ-a ili glavnom stožeru u Mostaru, kako bi vam dali odgovor. Velim, jeste posrijedi kategorija mladih, ali ne u kategorijama koje ministarstvo pokriva. Evo za kraj ovog razgovora još jedno pitanje koje postavljamo svim našim gostima. Koje su to konkretne mjere pomoći stanovništvu u BiH u vrijeme inflacije? Potrošačka košarica u BiH za kolovoz iznosi više od 3000 konvertibilnih maraka. Nije vaša nadležnost, ali evo jeste vlade federacije. Kakav je uopće ambijent kad ste na sjednicama vezano za ovu problematiku? Želim reći da ambijent općenito, i to javnost treba da zna, građani to treba da znaju, ambijent na sjednicama je uvijek srdačan, otvoren, prijateljski. Nije ambijent u kojem se nastoji nadmudriti ili nadjačati neku drugu, treću ili petu stranu, nego dosegnuti zajedno rješenje koje je za dobrobit svih. Iako nije moja nadležnost, imate pravo, često dobijem potresna pisma kako sportaša i tako dalje, mladih i njihovih roditelja koji su u nemogućoj situaciji, dakle egzistencijalno, sad već ne govorimo o natjecanjima i tako dalje. To pitanje o kojem govorite mora biti sustavno riješeno, ono može biti riješeno naravno, neka poskupljenja i tako dalje ne prate trend u svijetu i nisam ekonomista, neću prejudicirati dalje odgovor, ali mislim da mi vrlo često posegnemo za rješenjem nekog problema tako što poskupimo, pojačamo, evo sad ovih dana izbezumljujemo stanovništvo time da neće biti plina, hoće biti plina i tako dalje, hoće li poskupiti, to je priča koja se ponavlja kroz decenije. Mislim da ova vlada ima punu spremnost da i to pitanje stavi na stol i da nađe rješenje. Nije ovo lažna poruka građanima, nego jednostavno prenosim, a dužnost mi je da to prenesem, atmosferu prije na sjednici i poslije sjednice vlade. Dakle, interes, želja i entuzijazam svih u vladi, makar nam i nije resorno ministarstvo zaduženo za ta pitanja, jeste puna otvorenost ka rješavanju tog problema. Moramo. Dakle, nemamo izbora. Hvala vam puno što ste bili gošća emisije BHT1 uživo. Hvala na povjerenju.